Ovaj prekrasno ručno rađeni perzijski tepih je tkan u istorijskom gradu Isfahanu. Boje su nježne i prijatne. Motiv se zove sunce, radosti i izvor milosti i rascvjetana sultanova ruža. Oko godinu dana je trajalo da se tka. Ima na sebi potpis da je ručno tkan. On je slika na podu i razvija i dušu za bolje razumijevanje ljepote života i daje čovjeku motivaciju za stvaranje boljeg života.